Dobar dan i dobrodošli u 42. epizodu engleskog razgovorne vježbe. Za početak samo želim reći da su od sad epizode dostupne i na istoimenom YouTube kanalu Engleski razgovorne vježbe, a tamo su dostupne i starije epizode koje ovdje više nisu vidljive, ali će biti za 15 dana opet. Usto imamo i istoimeni Instagram profil gdje stavljam objave kad izađe nova epizoda kao i link. U redu, danas ćemo govoriti o imenima mjeseci, možda ne najzanimljivija lekcija na svijetu, ali od velike važnosti uz lekciju koja slijedi jer će nam one omogućiti da čitamo datume pravilno. No za početak par rečenica ponavljanja. Je li ljekarna u ovom ili u onom smjeru? Is the pharmacy in this or in that direction? Preko puta je onog parkirališta tamo. Pogledaj. It's opposite that parking lot over there. Look. Zašto ona nikad nije na poslu na vrijeme? Why is she never at work on time? Koliko je visoka tvoja sestra? Oko 160 cm. How tall is your sister? Around 160 centimeters? Dakle, da bismo govorili o datumima, moramo znati dvije stvari. Imena mjeseci u godini i redne brojeve. Danas ćemo naučiti mjesece. Oni prate format januar, februar, mart i tako dalje, ali naravno morate prilagoditi izgovor. Kako vas prijevodom ne bih navodio na odgovor, umjesto imena mjeseca, siječanj ili januar, reći ću prvi mjesec. Dakle, prvi mjesec se kaže January. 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 It's January. Drugi mjesec se kaže February. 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 It's February. January, February. Treći mjesec bi bio March. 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 January, February, March. Četvrti mjesec je April. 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 Peti mjesec je May. May. April, May. January, February, March. April, May. Šesti mjesec je June. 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 Dok je sedmi mjesec July. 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 June, July. Osmi mjesec zove se August. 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 It's August. Deveti mjesec jest September. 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 August, September. January, February, March, April, May, June, July, August, September. Deseti mjesec jest October. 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 11. mjesec glasi November. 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 Konačno, 12. mjesec zove se December. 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 U redu, još jednom svi mjeseci. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Sad ću vas pitati kako se kaže koji mjesec na engleskom, ali tako što ću izreći broj mjeseca čije ime želim da izreknete. Pritom posebnu pozornost posvetite izgovoru tog mjeseca. Dakle, nemojte za četvrti mjesec reći April, već April. Neću puštati glazbu nakon pitanja. Sedmi mjesec. July. Deveti mjesec.
September, 12. mjesec. December, 2. mjesec. February, 4. mjesec. April, 11. mjesec. November, 6. mjesec. June, 1. mjesec. January, 5. mjesec. May, 8. mjesec. August, 3. mjesec. March. Kad želimo reći u određenom mjesecu, onda upotrebljavamo prijedlog in uz ime mjeseca. Na primjer, u siječnju in January, u svibnju in May i tako dalje. Prisjetite se da smo za dane upotrebljavali on, a ne in. Dakle, bilo je on Monday, on Wednesday, dok uz mjesece upotrebljavamo in December, ali on Thursday. Uz to, zapamtite da kad govorimo o vremenu, datumima, satima, temperaturi, udaljenosti i sl., uvijek započinjemo rečenicu s it is. Pokušajte izreći sljedeće. Ožujak je i još uvijek je hladno. It is March and it is still cold. Primijetite da ovdje imamo je dva put. Ožujak je, još uvijek je, što znači da moramo dva put imati it is. Dva glagola, dvije su rečenice. Je li kišovito u Hrvatskoj od travnja do lipnja? Is it rainy in Croatia from April to June? Prisjetite se da se od do kaže from to. From April to June. Trgovina je zatvorena nedjeljom u prosincu. The shop is closed on Sundays in December. Kako je vrijeme tu u proljeće? What is the weather there like in spring? Pa obično je još uvijek hladno u ožujku. Well, it is usually still cold in March, ali je puno sunčanije u travnju i svibnju. But it is much sunnier in April and May. Zapravo, to nije istina. To je pogrešno. Actually, that's not true. That's false. Sva 3 mjeseca su ponekad hladna i kišovita. All 3 months are sometimes cold and rainy. Prisjetite se da se svi, sav, sve i tako dalje kaže all 3 months. On uvijek kasni srijedom i petkom, zar ne? He is always late on Wednesdays and Fridays, right? Kad je njen rođendan? U studenom? When is her birthday? In November? Ne, to je pogrešno. U kolovozu je. Ili u rujnu. No, that's false. It is in August or in September. Rođendan mog djeda je u travnju. Ove subote zapravo. My grandfather's birthday is in April.
This Saturday, actually. Koliko je star? How old is he? Ima 64 godine sad. He is 64 years old now. Nije više mlad, ali je još uvijek marljiv i pouzdan. He is not young anymore, but he is still hardworking and reliable. Kako je vrijeme u Italiji ljeti? What is the weather like in Italy in summer? Veoma je vruće u lipnju i srpnju. It's very hot in June and July, ali u kolovozu je ponekad kišovito i vjetrovito. But in August it's sometimes rainy and windy. Prazan se kaže empty. Empty. Suprotno od toga, pun se kaže full. U jednoj od prethodnih lekcija radili smo izraze too much i too many u značenju previše. Pokušajte izreći sljedeće. Ima previše praznog prostora u ovoj sobi, zar ne? There is too much empty space in this room, right? Za prazan prostor uvijek ćemo reći empty space, a nikad empty room. Frižider nije prazan, ima čak i nešto mlijeka. The fridge is not empty, there's even some milk. Nešto mlijeka, nema dovoljno mlijeka za ikog od nas. Some milk? There's not enough milk for any of us. Ima previše knjiga ovdje. Kutije su pune. There are too many books here. The boxes are full. Oprostite, koliko košta ovaj zamrzivač? Excuse me, how much is this freezer? 450 eura. To je previše za nas, nažalost. €450? That is too much for us, unfortunately. Ima previše loših učitelja u vašoj školi. There are too many bad teachers in your school. I svi uvijek kasne, čak i poslije podne. And everyone is always late, even in the afternoon. Taj to, koji usput znači i također, možemo staviti i uz druge pridjeve kako bi dobili značenje previše ili pre. Na primjer, too rich, previše bogat, too young, previše mlad i tako dalje. On ima tek 19 godina, premlad je za tebe. He is just 19 years old. He is too young for you. Ne, nije. Mi smo oboje odgovorni i dovoljno stari. No, he is not. We are both responsible and old enough. Prisjetite se da zapravo kažemo stari dovoljno, a ne dovoljno stari, kad imamo kombinaciju dovoljno i pridjeva. Old enough. Prevruće je za mene u Italiji ljeti. It is too hot for me in Italy in summer. Ima preko 30 stupnjeva u svibnju. It's over 30 degrees in May.
i ponekad preko 40 u lipnju i srpnju. And sometimes over 40 in June and July. Ured je prazan, nema nikoga na poslu. The office is empty. There is no one at work. Ovdje ste umjesto there is no one mogli reći there isn't anyone at work. Prehladno je za njih u Njemačkoj. It's too cold for them in Germany. U redu, to je sve za danas. Nećemo ponavljati imena mjeseci, mislim da vam je toga dosta, a i pojavljivat će nam se u idućoj epizodi kad budemo govorili o čitanjima datuma. Od novih riječi radili smo samo prazan, empty i pun, full. Do iduće epizode ponavljajte naučeno i pratite nas na YouTubeu i Instagramu. Pozdrav!